I pozdrav ekipa, evo nas danas, nalazimo se u Drnišu u posjeti javnoj vatrogasnoj postrojbi Drniš. Sa nama je zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Drniš, Jure Džaja. Džaja, pozdrav. Pozdrav. Evo, hvala što si nas pozvao. Mi smo došli, kao što smo i dogovorili, prekrasan sunčan dan, što me baš nije služilo u zadnjim snimanjima, ali evo sad je lijep dan. Jure, reci nam nešto više o postrojbi u kojoj si ti zapovjednik. Reci koje područje pokrivate? Pa pokrivamo područje grada Drniša, za koje je postrojba i osnovana, nekih 355 km kvadratnih. Osim toga, pokrivamo i područje bivše općine Drniš, znači gdje izlazimo na ispomoć lokalnim DVD-ima, pogotovo u predjelu zime kad su tu požari objekata, tehničke intervencije u prometu i u biti izlazimo njima na ispomoć u takvim slučajevima. Pa čak i u ljetnom periodu kod požara šumskih, požara otvorenog prostora gdje im dajemo pomoć kroz tehniku i ljudstvo. Reci mi, od kada postoji javna vatrogasna? Javna vatrogasna postrojba grada Drniša osnovana je 1994. godine i tada je djelovala kao vatrogasna ispostava Drniš, s tim da je osnovana još za vrijeme okupacije dok smo mi bili u progonstvu i tada je djelovala na Unešću do 1995. godine. 1995. godine se vraćamo tu u Drniš i u ovom tu objektu se nalazimo od 2000. godine, kada normalno onim preustrojem vatrogastva je preuzima grad Drniš i sada djeluje kao javna vatrogasna postrojba grada Drniša. Koliko zaposlenih imate? Imamo 22 zaposlena, znači 4 smjene, znači po 5 vatrogasaca u smjeni. Evo, Jure, odvedi nas malo da vidimo postrojbu, pa ćemo nakon toga onda spustiti se ovdje do garaža, vidjeti malo s kakvim vozilama raspolažete, a za sada idemo gore. Može, izvolite. I evo, nalazimo se ispred prostorija, tu se nalazi dežurana odmah, a? Znači, tu je naša dežurana, operativno dežurstvo, sve u jednom, znači prostor u kojem borave djelatnici. Znači tu je ovaj dio gdje se nalaze radiokomunikacijski uređaj, računalo. Znači u ovom tu dijelu imamo jednu malu čajnu kuhinju u kojoj djelatnici spremaju ručak i miriše dobro. Da, upravo se sprema nekakvo pečenje. Dobro, tu je dežurni. Jel sve pod kontrolom? Naravno. Dobro. Idemo onda dalje. Znači ovo je taj dežurstvo, tu je dnevni boravak, kuhinja, sve u jednom. Malo, ali evo. Di čeljar nije bijesna, kuća nije tijesna. Upravo tako. Ajmo dalje onda. Evo, dalje, znači tu imamo jedan hodnik. Znači u ovom tu dijelu se nalaze sanitarni čvor i tuš kabine. Znači za tuširanje djelatnika, znači tu imamo spavaone, znači ovdje je za 3 spavaona i imamo tu još jednu spavaonu, isto za 3 vatrogasaca. Znači tu su 2 spavaone za po 3 i dalje. Tu ulazimo u ured zapovjednika, znači u ovom pred ulazu se nalazi smještena arhiva i tu je sam ured zapovjednika. Nalazimo se u uredu zapovjednika. Evo. Dobro, tu je znači i karta vašeg područja. Znači ovdje vidite se na karti jednim dijelom. Dobrim ste vi i u nacionalnom parku Krka. Da, velikim dijelom se nalazimo u području nacionalnog parka Krka, u onom dijelu Roški slap, gdje isto vršimo intervencije
kod požara otvorenog prostora u predjelu Miljevačkog platoa. Koliko imate još na vašem području vaše vatrogasne postrojbe? Pa imamo osim javne vatrogasne postrojbe u gradu Drnišu djeluje i dobrovoljno vatrogasno društvo. Ono ima, uglavnom zapošljava sezonske vatrogasce, s tim da ima i trenutno dvojicu zaposlenika u DVD-u. Pretpostavljam da oni vrše dostavu vode. Oni vrše dostavu vode u ljetnom periodu i dijelom u zimskom isto. I kad smo kod DVD-a, oni osim dostave vode, oni su i operativno vam pomažu u intervencijama? Da, jako su nam tu od pomoći kroz požare otvorenih prostora, pogotovo u ljetnom periodu. Znači, gdje oni sa svojim sezonskim vatrogascima nam su od neizmjerne pomoći, jer bez njih jednostavno bi bilo nemoguće odraditi kvalitetnu intervenciju. A čak su nam i na raspolaganju i u zimskom periodu kada je za to potreba. Tako da nam je DVD jedna od jako bitnih snaga na našem području što se tiče gašenja požara i normalno da bez njih to nekad ne bi bilo učinkovito 100%. Da, broj ljudstva ipak se povećava. Pa, čujte, oni imaju zaposlenih kroz ljetnu sezonu 10-ak sezonaca. Prijašnjih godina je taj broj bio znatno veći i kad dođete na nekakav požar sa 5-6 ljudi iz DVD-a plus jedna smjena javne, to je već jedan impozantan broj gasitelja na intervenciji. Što se tiče garaža, vidjeli smo vani 4 garaže, ali imate više vozila. Vi nemate ovdje nekih minusa i to, ali bi bilo dobro, skučen vam je malo prostor. Pa da, prostor je dosta skučen, garaže jesu 4, tu uspijemo nekako nagurati 5 vozila, ali su dosta uske i sam prostor između vozila je dosta skučen, pogotovo kod onog ulaska u vozilo. Nadamo se da ćemo dobiti kroz neki period dislokaciju van ovog prostora. Imamo spremne nekakve dokumentaciju i zemljište i ja se nadam da će se kroz nekakvi godinu, 2 dana to pitanje naše dislokacije pokrenuti i da ćemo mi krenuti u realizaciju novog vatrogasnog doma gdje nećemo biti ovako skučeni, gdje će nam biti omogućeno i brži izlazak na intervenciju i da ćemo moći jednostavno imati prostora i za vatrogasne vježbe i sve ostalo što je vezano za vatrogasnu operativu. Imamo na području bivše općine Drniš, znači dobrovoljno vatrogasno društvo Unešić, dobrovoljno vatrogasno društvo Ružić i dobrovoljno vatrogasno društvo Promina. To su sve dobrovoljna vatrogasna društva koje vi područje pokrivate što se tiče i tehničkih intervencija. Tako je. Znači mi njima izlazimo u ljetnom periodu na ispomoć kod gašenja požara otvorenog prostora po nalogu županijskog zapovjednika. U zimskom periodu kad imamo isto šumske požare, isto im izlazimo na ispomoć i kod tehničkih intervencija u prometu ovih požara građevina. Znači tu imamo jednu dobru suradnju i pomoć koju mi pružamo kroz ljudstvo i tehniku. Najbliže javne vatrogasne postrojbe u vašem okruženju su Knin i Šibenik. Šibenik, tako je. Znači 32 km do Šibenika i 24-5 km do Knina. Evo tu su još dvojica u smjeni. Je li sve u redu? Sve pod kontrolom? Da. Izvrsno. I ko je ovdje najmlađi u postrojbi? Evo ovaj tu što je bio kolega. Malo prije, a ovo je? A ovo je jedan od starijih. Jedan veteran od prvih dana postrojbe. Sada voditelj smjere. Kako se zove gospodin? Zvonimir Knez. Kraljevskog imena i prezimena. Odlično. A ovaj gospodin tu? Ovaj isto gospodin Knez. Tako, da vas imamo zabilježene. Bježali od kamera, ali uspio sam ih uhvatiti. Idemo dalje. Idemo zapovjedniče do vozila.
I evo nas ovdje kod prve garaže, broj 1. U toj garaži se nalazi vozilo Unimog U500. Znači, mi ga koristimo kao vozilo za gašenje vodom i pjenom, ali je po klasifikaciji teško šumsko vozilo koje osim sredstva za gašenje vodom ima vodu i pjenu i ima kompresor za ubacivanje zraka, znači, odnosno kap sustav. Tako da ga povremeno i koristimo i za gašenje požara otvorenog prostora zbog njegovih tehničkih karakteristika i pogona na sva 4 kotača. A služi vam inače kao navalno vozilo? Služi nam kao vozilo za gašenje vodom i pjenom. Dobro. Sljedeće vozilo, garaži broj 2. Sljedeće vozilo je MAN TG M13, znači vozilo koje je, kad je došlo, rađeno u konceptu kombinacija navalnog i šumskog vozila, ali budući da smo po pravilniku morali imati vozilo za gašenje vodom, pjenom i prahom, onda smo napravili jednu modifikaciju gdje je u njega ugrađen i vatrogasni aparat S50, tako da on služi... Možemo o njemu napraviti jednu posebnu reportažu? Dapače. Pa da pređemo odmah na sljedeće vozilo. Pa ćemo više o ovome vozilu podataka u jednoj od sljedećih epizoda. Može. Sljedeće vozilo je vozilo Mercedes Arox koji je dobiven 2021. iz ovog programa MUP-a. Znači, radi se o lakom šumskom vozilu, ali ga mi koristimo kao navalno vozilo, budući da on ima svu potrebnu opremu za gašenje i spašavanje, znači, na požarima objekata. Kažu da je on lako šumsko vozilo, međutim, on je sve samo nije lako šumsko vozilo. A lako šumsko vozilo je zato što ima, ja mislim, kubik manje nego što je rađeno u istoj seriji. Pa da, on ima 2400 litara vode, a teško ima 4000 litara vode. Znači, potpuno su identična vozila, samo što ima manji spremnik. I ima dodatno 2 spremnika za opremu umjesto rezervara. Evo, to je jedina razlika između lakog i teškog šumskog vozila. Dobro. Idemo dalje. Dalje, tu nam se nalazi jedno malo tehničko vozilo koje trenutno koristimo za tehničke intervencije i u njemu se nalazi oprema za prometne nezgode, znači hidraulične škare, razupore, zračni jastuci i sva ostala oprema. Inače, imamo i vozilo Volkswagen Transporter koji je u biti nama malo tehničko vozilo i on je trenutno na popravku, pa sad u ovom trenutku koristimo ovo vozilo kao malo tehničko. Od otraga u garaži? Od otraga imamo jedno... Kako će svjetlo biti unutra? Imamo jedno malo šumsko vozilo, znači riječ je o Unimagu 1300L. Znači, on ima 1500 litara vode i isključivo ga koristimo kao šumsko vozilo. Znači, riječ je o starijem vozilu, ali koje je jako funkcionalno i za naš teren koji je dosta težak je idealan za savladavanje takvog terena i za gašenje požara šumskih, odnosno gašenje požara otvorenih prostora. Idemo onda još dalje. Tu vani su još neka vozila. Tu imamo jedno malo šumsko vozilo, znači jedno od naših vozila, prvih vozila koja smo dobili. Znači, riječ je o Land Rover Defenderu vozilu. Znači, vozilo ima malu tamanini pumpu i 400 litara vode. I ovako zgodno je za nepristupačne terene, za dovesti vodu ljudstvo, za gašenje na prtnjačama i eventualno cijevima. Slično ovo vozilo smo snimali u Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Oštarije, pa gledatelji ko nije pogledao taj video, nek si pogleda. A ovo lako vozilo imamo snimljeno u DVD-a od Točac teško vozilo, pa je to manje više isto, pa mogu si pogledati. Mi smo stavili naziv Monster Truck. Da. Eto, s obzirom na njegove gabarite. I dalje ovdje imate... I ovdje imamo zapovjedno vozilo Hyundai Terracan. Znači, ne trebam ništa posebno govoriti o vozilu, znači klasično zapovjedno vozilo, sustav radio veza i ovih osnovnih stvari koje on prema pravilniku treba imati.
Dobro. I tu smo pored garaže, tu se nalazi i skladište koje smo preskočili. Znači, jedno malo prilično skladište sa opremom. Znači tu je klasično, nalazi vatrogasna oprema, vatrogasni aparati, rezervne kola, znači kompresor za punjenje boca od izolacijskih aparata. Ovo malo jači. Da, ovo je sad za punjenje 2 boca, to je upravo dobiveno prije 15-ak dana novo preko vatrogasne zajednice Šibensko-kninske županije i razvojne agencije Šibensko-kninske županije. Dobro ste zametnuli pravu stvar. Evo, znači tu se nalaze plino-nepropusna odijela za prilaz vatri, znači izolacijski aparati, cijevi, armature, mlaznice, znači nosila, oprema za spašavanje iz dubina i visina, vatrogasne pumpe i dimovuk i ove ostale cijevi i nešto pjenula u kantama. I znači tu imamo jedan gore napravljeni nekakav međukat u kojem držimo ovakvu nekakvu opremu koja nam je manje potrebna da nam ne smeta, budući da smo isto skučeni sa prostorom. Malo skladište, ali svašta ima unutra. Da. I eto, manje više smo vidjeli sve što imate u postrojbi, naši gledatelji su imali priliku upoznati vašu postrojbu preko našeg kanala ovdje. Zahvaljujem se najprije ono što smo im na početku rekli na vašem pozivu da vas dođemo snimiti i zahvaljujemo na domaćinstvu. Hvala vam, gospodine Jure, na svemu. Ako imate nešto za poručiti. Pa evo, ja se zahvaljujem vama što ste se odazvali našem pozivu da napravimo ovakav jedan video. Zahvaljujem se vama osobno što radite ovakvu jednu prezentaciju po vatrogasnim postrojbama i dobrovoljnim vatrogasnim društvima, da se prikaže stvarno stanje vatrogastva, odnosno i neke pozitivne stvari, a i one negativne gdje se nešto može poboljšati po pitanju opreme i stanja vatrogastva. I evo, pozdravljam sve vaše pratitelje kanala i kolege vatrogasce. Eto, hvala vam još jednom i mi vas, dragi gledatelji, sve pozdravljamo i pozivamo ovim putem da se pretplatite na naš kanal, s tim ćete poduprijeti rad našeg kanala. Biće nam lakše odraditi ove putovanja i ovo sve što mi radimo. Lajkajte, šerajte naše video i do sljedećeg videa. Pozdrav iz Drniša. Doviđenja, pozdrav. Pozdrav.